Miroslav Krleža na rubu pameti 1. O ljudskoj gluposti Noću u intimnom, poluglasnom razgovoru sa samim sobom nikako ne mogu zapravo logički objasniti zašto se u posljednje vrijeme toliko uzrujavam zbog ljudske gluposti. Kad bi tuđa glupost bila neugodna kao naša vlastita zubobolja. To bi se još moglo objasniti. Gnjili zubi truju raspoloženje. Od zubobolje ne može se spavati. Ali ovako? Kako ovako? Pa ovako. Sve je u životu podređeno dubljim zakonima prirode, što ih nauka u posljednje vrijeme zove prirodnim zakonima. Zašto, na primjer, buterbrot pada uvijek na onu stranu koja je namazana maslacem, a nikad obratno? Slučaj? Ne. Zakon. Svemirski zakon. Ili zašto se dim lokomotive povija uvijek na onu stranu na kojoj čovjek promatra krajinu iz jurećeg voza? To su, vidite, pitanja na koja nema odgovora jer su to problemi sasvim nejasni, čak moglo bi se reći i neobjašnjivi. A ljudska je pamet tugaljivo bespomoćna. Pa kako se netko uzrujava zbog ljudske gluposti, neće biti ni sam baš pretjerano nadaren umom. Ne treba spadati među surove polupismene mislioce koji misle da je pojam kiše materialistički od pojma o Bogu, pa kad velevažno čak, moglo bi se reći, patetično izjavljuju da je kiša naprosto kiša, to jest da kiša nije ništa drugo nego to što jest, to jest kiša, to jest da je kiša prirodna pojava, a nije nikakva božja kiša, onda se od tog slobodoumnog kokodakanja ne može više progovoriti ni jedna mudra riječ. Kada je tim prebacivanjem kiše u red prirodnih pojava, riješeno posljednje otvoreno pitanje ljudske misli od prve kiše do danas. Izvolite vi ovakvom jednom slobodnom misliocu izjaviti da vam pojam deteologizirane kiše nije baš sasvim jasan i da vi lično baš ne vjerujete da su nebeske vodovodne naprave božanskog podrijetla, ali da vam je šetnja po kiši u svakom slučaju milija od ispraznog nadmudrivanja taj će vas, gospodin inkvizitor, zaklati u ime slobodne misli, kao što vas je klao jučer u ime bilo kakvog drugog imperativa, ako ste sumljali u to da je kiša Božja. Bilo je to smrtonosno upravo tako kao što je danas smrtonosno sumljati da pojam kiše nije objašnjen time što smo je svrstali u red prirodnih pojava i tako dalje. Otprilike, ni sam ne znam što sam zapravo htio da kažem. Nije ni to što ja sada mudrujem, zanesem tim svojim solilokvijem, Bog zna kako inteligentno, ali kada sam se već dao ponjeti ljudskom glupošću i kada sam bio i sam po svojoj prirodi toliko glup, te nije sam to umio da spriječim, sada mi je zaludu kukati nad glupošću svemira. Ljudske gluposti odgonetati nije tako jednostavan zadatak bila dakle ljudska glupost božje djelo ili ne ona se ne gubi u svome djelovanju od jedne gluposti ljudske do druge put često traje stoljećima kao svjetlost pogasle zvijezde glupost još nikada nije propustila da ne doputuje na kraj svoga određenja Poslanstvo je gluposti po svoj prilici svemirsko. U višem kišovitom, nedeteologiziranom smislu te riječi, glupost je nebeska sila koja djeluje kao teža ili kao svjetlost, kao voda i uopće kao svemirski elemenat. Glupost je sama u sebe zaljubljena i njeno je samoljublje bezgranično. Glupost se je zaogrnula dostojanstvom i pozivima, zvanjima i činovima. Glupost nosi zlatne lance Lord Majorske, izvekeće je ostrugama i kadionicama. Glupost nosi cilindar na svojoj veleučenoj glavi, a ta je cilindraška glupost, elemenat što sam ga proučio prilično pomno jer sam među tim cilindrijacima imao čast i sreću proživjeti čitav jedan svoj maleni, neznatni život skromnog građanskog lica, toliko skromnog te se rasplinulo gotovo do nevidljivosti. Naš domaći, autohtoni, tako reći narodni rasni homo cilindrijakus, dakle koji stoji po pravilu uvijek na čelu jedne ljudske ustanove, misli u sjaju svoga građanskog dostojanstva o sebi ovako. U ime sedam hiljada doktora naše cilindraške znanosti, ja stojim na čelu te iste naše znanosti kao nje najučeniji predstavnik, svakoga poštovanja najdostojniji. Svaka moja riječ do dana današnjeg bila je na svome mjestu i u mojim veleučenim raspravama. Što ih je štampala naša cilindraška akademija, nema ni jedne jedine pravopisne pogreške, a naš je pravopis zna se prilično zapleten. Već sam taj fakat što se naši pravopisi, tako reći, sezonski mijenjaju, već sam taj fakat govori o nadprosječnoj nadarenosti naše cilindraške, kaligrafske, pravopisne rase. Ja sam predsjednik u 23 društva i vila koja stoji nad koljevkom svakog novorođenčeta meni je prorekla da ću biti pokrovitelj i zagovornik, počasni predsjednik i predsjednik, pokretač, ideolog, nadgrobni govornik i govornik od otkrića spomenika, a s vremenom i sam brončana pojava u jednom od naših perivoja. U sjeni svoga cilindra ja sam u dostojanstvu urednog telefonskog pretplatnika, lice o kome su u knjizi telefonskih pretplatnika odštampana puna četiri redka samih naslova i podnaslova mojih građanskih funkcija. Ja sam čovjek koji nikada nikome iz načela nije potpisao mjenice i koji nikada nije na otplatu kupio ni jedne kutije sardina jer ja sam svoj uredni i ugledni život proživio u okviru svojih vlastitih plaćevnih mogućnosti, bez dugova, bez moralne, građanske ili bilo kakve mrlje, bez političke sjenke, bez rodoljubive ljage, otvoren kao trgovačka knjiga, uvijek svakome na uvid, propisan, učtiv, skladan, jasan, susretljiv, samome sebi i svojim bližnjima, uzor rodoljub, uzor građanin i uzor trudbenik, čovjek supružnik koji nije spavao nikada niskim osim sa svojom vlastitom gospođom, koju sam odmah u prvoj noći našeg sretnog braka učinio majkom jednoga budućeg gospodina doktora i budućeg predsjednika i budućeg cilindraša, jer je nama gospodin zapovjedio Rađajte se, gospođo doktori, i rađajte buduću gospodu doktore, jer zato je i svemir pokrenut da bi se množili i umnožavali mi, cilindraši, govornici pred spomenicima i nad otvorenim grobovima velikana, sami u posljednjoj konzekvenciji, velikani i budući naslovnici ulica i trgova u našem glavnom i prijestolnom gradu, u našoj metropoli, u našoj hiljadu godišnjoj civilizaciji. Je li to čovjek, takav jedan naš gospodin doktor, svjestan nosilac mnogobrojnih ordena, čovjek koji je uvijek spreman da pogine na predziđu kršćanstva? Takav prokušani borac za narodne ideale, takav trijari naše godišnje kulture, to je siva maska na našem doktorskom balu, pojava još neraskrinkana. A da je neko raskrinka, što bi od nje ostalo? Tri diplome, sedam naučnih rasprava u kojima je pokušao da dokaže kako se izvjesne pojave mogu množiti ili dijeliti ili razvrstavati, 22 karijere kao 22 životna uspjeha, jedna katedra, tri katedre, jedna ostavinska rasprava, jedna neprekidna i postojana količina dosade od 10 do 15 hiljada dana u koje se naročito ističu nedjeljne dosade. Oko 2000 dosadnih kišovitih nedjelja sa šetnjama po botaničkom vrtu, sa zlatnim ribicama pod vodoskokom i s cigarom na klupi pod lipom, nekoliko putovanja u sjeverne velegradove, u trećem razredu po slabim hotelima, bez ikakvih naročito drugih sklonosti, strasti ili uzbuđenja. Dakle, u jednu riječ jedna maska s cipelama broj 42, sa dva ili tri zlatna mosta, s kopanjem nosa u tamnim sobicama gdje klokoče kotlić nad prošupljenom sjedalicom, sivo, dosadno lice, među ostalom gomilom dosadnih sivih lica, Primjerak među masom sličnih primjeraka. Čovjek kome se uopće ne može pristupiti na ljudski način, jer nesumnjivo spada u pretpotopno doba ljudske gluposti, kad se takve jadne životinje brane oklopnim, neprodornim pločama svoje nosorožne substancije, svakom inteligentnijem dokazu usprkos. Jer što je drugo pamet ljudska danas, ako nije živčani nemir, zapravo neurastenično zanovjetanje u diluvijalnim prilikama stvarnosti. Mi živčano uznemireni pojedinci okruženi smo glupanima, kućevlasnicima, vlasnicima tvornica soda vode, gospodom građanima i malograđanima koji nose suknene melone na glavi kad se međusobno pokapaju, i što može čovjek ovakvom jednom svom bližnjem sugrađaninu, ovakvom uzor rodoljubu i članu središnjeg odbora i te i te stranke, koji je gradski otac, vječnik, tvorničar, dobrotvor, javni radnik, koji pod svojim vlastitim potpisom u svome vlastitom stranačkom glasilu protestira javno protiv toga što se danas upotrebljavaju teretni automobili kad to ubija našu vlastitu konjsku spregu u prvom redu, a zatim kvari i uništava sistem kanalnih cijevi i odvodnih kanala sagrađen kod nas još na staromodan ciglarski način. Pod teretnim automobilima ovakav naš ugledni građanin ironično podrazumijeva vojničke kamione, a kako on nema građanske smijenosti da se buni protiv vojničkih parada, on objavljuje svoje duboko umne misli u svome stranačkom organu, tako reći na simboličan način. On se izražava u alegorijama. Pošto se kugla zapalila na 77 strana, pošto je njegova jednokatnica u ulici sušićavog nesposobnjaka i nazovi pjesnika Hiperiona, Aldara, Ciprijana, Balentekovića, sazidana od 20 milijuna prorupljenih, prosviranih i prorešetanih lubanja njegovih evropskih sugrađana, pošto je ostalo razoreno ne znam koliko tuceta evropskih gradova u grmljavini i oluji što je digla Evropu kao staru zgužvanu krpu novinskog papira, pošto se je čitava jedna Azija, odvalila u krv, u kugu, u požar, u propast, u katastrofu kao minirani kamenolom, gospodin gradski vijećnik i kuće vlasnik iz ulice Ciprijana Hiperiona Balentekovića protestira protiv upotrebe teretnih automobila, jer se time kvare odvodni kanali pak se prema tome ugrožava pravilno oticanje zahodske cijevi njegove skupocijene i velevažne jednokatnice. U foringaškoj pobuni protiv teretnih automobila, prisluškujući kako pucaju stijene njegove vlastite kuće, kako mu se trese krov nad glavom i čaše zvekeću u kredenci blagovaonice, Gospodin vječnik buni se protiv suvremene stvarnosti iz viteške perspektive. On živi u zlatnom okviru jedne staromodne oleografije, gdje se oklopljeni vitezovi bore s nemanima na turniru. On zamišlja sebi svoje fijakerske ideale u Grimizu i Hermelinu kako ginu za pojam domovine. U purpuru požara i viorenju stjegova, u križarskom zanosu jedne geste kao što su zanosne kretnje stjegonoša i baraktara koji ginu u potoku krvi za krst časni i slobodu zlatnu, gdje krst časni znači njegovu baroknu svetu Mariju na Božići na uskrs, a sloboda zlatna predstavlja zapravo njegovu malograđansku tvornicu soda vode ili njegovu mašinu za rezanje patent čavala, kojemu dva gologu za režu u pivnici, a gospodin senator prodaje paklič tih patent čavala pod zaštitnim žigom heraldičkog orla, koji u panđama nosi zlatan križ kao simbol naše hiljadugodišnje zlatne slobode. Zlatne. Slobode rezanja patent čavala, punjenja soda flaša i zaštićivanja odvodnih kanalskih cijevi. Čovjek lebdi iznad stvarnosti nekoliko centimetara. Uđite u jedan takav zlatno uokvireni, slobodarski pogled na svijet koji tu stoji pred nama kao četverobojni otisak bilo koje feudalne drame ili bitke ili triumfalnog krunisanja i objasnite takvom svome gospodinu sugrađaninu da se njegova fijakerska logika kreće na kokošim nogama. I što će vam odgovoriti? Ili da ste moralno bolestan tip ili tuđinski plaćenik ili, u najboljem slučaju, da u vašoj glavi nije sve u potpunom redu. Godinama živio sam u našem smrdljivom zvjerenjaku, gotovo gluhonjem, pritajen i povučen u sebe kao puži pravi puzavac. I godinama sam razmišljao o gluposti ljudskoj, osjećajući mutno, kako iz raznih ljudskih postupaka izbija čudna, mračna unutrašnja snaga, koja ljude smeta kod svake kretnje, koja ljudima nikako ne da da požive potpuno i neposredno, jedna opasna snaga zapravo, koja ljude truje i rastvara. Ja sam tu svakodnevnu pojavu ljudske gluposti tumačio kao prirodnu stvar. Osovio se čovjek na stražnje noge, prohodao je kao dvonožac, a glupost se vuče za njim kao sjenka. Glupost je sestra mraka. Glupost bi htjela da dvonožca ponovno vrati njegovim četveronožnim rođacima u prirodi. Glupost ne da čovjeku da otputuje na zvijezde, kao što mu ni sila teže, ne da da leti. Ja sam zapravo volio ljude. Ja sam zapravo opraštao ljudima, oduševljavao se ljudskim sposobnostima, a kad se pojavila glupost ljudska i privukla kakav divan uspon ljudske volje ili zanosak sebi u blato, u prljavštinu neopranih riječi, ja sam slom takve plemenite ljudske kretnje tumačio posve prirodno, dobronamjerno i pomirljivo. I ptice padaju umorne i ne lete vječno. Zašto da ljudi neprekidno lebde iznad svog dostojanstva? Ili pojedinac koji hoće da se uzdigne iznad svojih bližnjih, nalik je na kotač na blatnoj cesti. Zakotrlja se, ali i zaprljat će se. Ljudska je glupost, mračna snaga pod nama to je kaotična sila pratvari pod nama koju ljudi još nisu svladali, ali koju će nadvladati ipak izvan svake sumnje, a u tome i leži značenje ljudskog napretka. Stepen pojedinih civilizacija stoji u obratnom omjeru sa stepenom ljudske gluposti. Do svoje 52 godine živio sam najdosadnijim i najjednoličnijim životom prosječnog fijakerskog i cilindraškog građanina bio sam uredna ništica među masom urednih sivih ništica dosađivao sam se u takozvanom vršenju svojih ništičavih dužnosti izvršio sam dvije i po hiljade nedjeljno poslje podnevnih šetnja do Ciglane ili do Glorijete u Perivoju na kraju grada. Živio sam u mirnom i neizrecivo jednoličnom bračnom dodiru sa svojom zakonitom ženom. Izrodio sam s njom tri djevojčice, tri glupe guske. Imao sam sasvim pristojan građanski dohodak pravnog referenta u jednoj industrijskoj organizaciji bio sam pravni zastupnik domaćinskovih poduzeća i kartela u jednu riječ o meni, o mom ličnom, privatnom ili o javnom životu ne bi se moglo napisati ni jedne jedine rečenice koja prelazi okvir najnormalnijih propisa sive i bezlične šeme po koje žive hiljade i hiljade cilindraških ništica po čitavoj našoj rodoljubnoj domovini i po svim bezbrojnim brodoljubivim civilizacijama čitave zemaljske kugle. Oko mene klepetali su sebe ljubivi kosturi mojih bližnjih, ja sam se od vremena na vrijeme uzrujavao na sudbenim raspravama kao pravni zastupnik svog poslodavca u pravednoj obrani kartelskih takozvanih kolektivnih interesa u stvarima domaćinskovih produkata naslijedio sam od jednog svog daljnjeg rođaka vrlo lijep vinograd s drvenim ljetnikovcem živio sam u dosadnom obiteljskom krugu svoje gospođe kćerke jednog ograničenog ljekarnika iz provincije koji je svojim ljekovitim čajem za probavu iskvario crijeva čitavom jednom pokoljenju i tim istim čajem sagradio tri trokatnice u našem gradu Stanovao sam u lijepom, sunčanom, reprezentativnom stanu s balkonom u jednoj od tih čajno probavnih trokatnica, koja je bila moje vlasništvo jer mi je apotekar poklonio tu kuću u znak svoje naročite simpatije. Družio sam se na crti nekih ženenih rođakinja s višim činovnicima našeg činovničkog stroja i živeći tako potpuno kuće vlasnički, činovnički, Kretao sam se u krugu isto takvih činovnika kuće vlasnika, ne baveći se da kako našom domaćom, vulgarnom politikom, ne imajući nikakve naročite strasti, slušajući kada su drugi govorili o ratovima, o bitkama, o pustolovinama, o velikim planovima i uopće o velikim stvarima i događajima i tako sam uglavnom živio, slušajući, pušeći i spavajući u nedelju do devet, a u obične dane do sedam i po sati, devet sati minimalno za odmor živaca i za dobru i mirnu probavu. O slikarstvu slušao sam godinama, i to mnogo, jer je moja supruga tri godine pohađala slikarsku akademiju, ne zna se zapravo zašto budući da slikarskog dara nije imala gotovo savršeno nikakvog. Ali joj je ostala sklonost spram slikarstva. Posjećivala je slikarske izložbe, kupovala je slike, pak su prema tome i sama gospoda slikarski umjetnici odlikovali moj dom svojim posjetama, te se kod nas mnogo govorilo o slikama, o slikanju, o prodaji slika, a i o slikarstvu, od vremena na vrijeme, kao takvom. I o muzici se mnogo govorilo, jer su kod moje starije djevojčice Agneze bili otkrili naročito lijep mecosopran, te ju je moja žena izgurala na konzervatoriji i kako se Agneza spremala za pjevačicu, za veliku karijeru koloraturne pjevačice, to se kod nas mnogo sviralo, pjevalo, govorilo o operi, o koncertima i o umjetnosti a kako je moja gospođa uopće bila svestrano nadarena i predstavljala u našim malim i zaostalim prilikama jednu kulturnu, visoko odnjegovanu, u najljepšem smislu te riječi lijepu dušu, a kako sam ja opet došao na svijet od prirode kao naivno gostoljubiv čovjek, to je kroz moju kuću prolazila masa svijeta. Ja sam goste u društvenosti svoje uživajući, volio, uvijek spreman na uslugu, kao ličnost, kako je meni izgledalo, uglavnom poštovana i svima više manje draga. Kod nas u našem malom gradu mnogo se ogovara i kleveće na sve strane, kao u svim malim zakucima koji hoće da igre ulogu velegradskih centara te vrše neka poslanstva u mračnim i zaostalim provincijama iznad svoje vlastite snage. Ali o meni, koliko sam ja do svoje 52. godine mogao da provjerim, nije se nikada čula ni jedna jedina naročito negativna ili naročito zlobna riječ. Bio sam najme potpuno bezimen i nevidljiv, toliko diskretan te nitko zapravo nije ni primijetio da živim. Nikada za mene nije nitko izjavio da bih ja bio nekome nešto ukrao, srebrnu žlicu ili ormar. Nitko nije za mene mogao ustvrditi da sam nekome nešto pojao, da sam se na nečiji račun izgurao za bolje ili unosnije mjesto. I u tom smiješnom kolopletu naše domaće gluposti nitko moje ime nije zaprljao ničim naročitim da sam bio spolno bolestan u najranijoj mladosti to se uglavnom nije znalo, a osim te ljage, ničeg naročitog nije bilo u mom predživotu, a sve da je ta sramota i bila poznata, to bi za naše prilike bilo nešto doista najnevinije što se moglo lansirati o jednom dragom i više manje uglednom cilindraškom građanskom licu koji ima svoj ugledni položaj, svoju bogatu ženu, nekoliko kuća po glavnim ulicama, svoj ljetnikovac i svoj tekući račun kod solidnih banaka u centru. Da sam spolno zaraženi razvratnik koji je zarazio svoju vlastitu ženu, to sam doznao tek kasnije, kad je oko mene počeo da zvižduka vjetrić, kada se sve uznemirilo oko mene preko noći i kad sam pao u centar pažnje našeg javnog mišljenja. Da sam rogonja, da mi je žena imala kućnog prijatelja već sedam godina, da sam bludnik po svom vlastitom priznanju, pa čak da ni moja vlastita djeca nisu moja vlastita djeca, to sam dočuo tek u onom dijelu svoje životne plovidbe kad se rasplinula 30-godišnja tišina i kad sam se kod sveopćeg čišćenja predrasuda pokazao posve drugim čovjekom nego što sam samome sebi i svojim bližnjima izgledao jednog čitavog života. Jer čovjek može da dogura do šestog decenija, a da nikada, ni jednog trena, nije proživio svojim vlastitim ličnim životom. Najprije razne gnjavaže slaboumnog i rastresenog djetinstva, poslije romantika ratovi pustolovine žene i pijanstva u poluslijepom zanosu prve mladosti sve je to bilo kako da kažem u galopu čovjek nije imao vremena ni da se osvrne u onoj ludoj trci događaja i obraza a kada sam se zaustavio da se konačno sredim i da trijezno spoznam što se zapravo zbiva sa mnom Pokazalo se da se u ogledalu promatra Oronu Ostarčić s podočnjacima i s paradentozom, smiješno naduvena mješina sa salovratom šijom i podnadulim podbratkom kopunskog loja. Tužna pojava čelavog, tustog glupana i ljenčine, koja drži u ruci dječačku drvenu sablju, pomalo paranoidno uvjerena, kako je ta krhka, trijeska, rapir čistog moralnog osvjedočenja, kojim se može ratovati za čast zastave i poštenja, protiv čitave jedne malene za ostale i smiješne civilizacije. Od one kratkotrajne periode državne službe, kada sam u okviru jedne zbrkane izborne vlade kao šef kabineta jednog slaboumnika dao ostavku, i kad sam se primio pravne referade u industrijskim strukama, tvornicama lavora i parnim pilanama, pa sve do kraja braka s gospođom Agnezom, svojom suprugom, apotekarskom jedinicom koju sam uzeo iz čiste mladenačke ljubavi. Ja sam čitav svoj život proživio zauzet tuđim pitanjima, razbijajući svoju nepretjerano nadarenu i organiziranu glavu tuđim brigama. Ustrajno i požrtvovno, upravo samaritanski, volio sam sve svoje bližnje oko sebe i osvjetljujući pojedine svoje privatne neuspjehe ili neugodne doživljaje s ljudima trajnom simpatijom za stradalnike, tješio sam se i umirivao blagom Gotovo kršćanskom dobronamjernošću. Ako bi me tko bio prevario za potpis na mjenici, nisam se načelno nikada razljutio. I nije se dogodilo da takvoj varalici ne bih potpisao mjenice i drugi put. Uvijek bih znao da nađem nekakav dobar, upravo hvale vrijedan potez tog pojedinca kao protudokaz da mu se to smjenicom dogodilo u slabome momentu. Ljudi su takvi, tako sam govorio, pomirujući u sebi sa svojom osnovnom druželjubivom idejom da ljude treba voljeti jer su više glupi nego zli, vjerujući negdje duboko intimno u sebi, da još nitko, kroz duge i duge vjekove ljudskog iskustva, nije otkrio ljudskoj gluposti lijeka i da će tako kako je danas, to jest poljuljudski, a poluglupavo, potrajati još prilično dugo u zbrkama oko nas i u nama. Promatrajući ljude s prilično svježom znatiželjom, primjećivao sam kako se ljudi uzajamno prljaju po nekoj neshvatljivoj, dubokoj potrebi, koja se čovjeku objavljuje silinom teže, postoji u ljudima mračna snaga koja vuče dolje, k zemlji, u blato. Ljudi se progone uzajamno i osjećaju se progonjenima od kretnje, od pogleda, od riječi. Ljudi se njuškaju međusobno, nepovjerljivo, kao zvijeri. Ljudi jesu zapravo dvonoge životinje. Ljudi kradu jedni drugima misli i novac, kao opice u prašumama što kradu jedne drugima banane. A kad su se nakrali i kad im se sito podriguje, onda zadovoljno gunđaju valcere, mokreći u podzemnom pisoaru kakvog prljavog noćnog lokala, kamo iz daljine kroz koprenu dima i miris katrana dopire cili kloše muzike. Dobro nam ide, nažderali smo se tuđe muke, Nose nas na jastucima, pijani smo, slava Bogu. Toplo meso, omotano tkaninom, izdvojeno iz prirode, postavljeno na stražnje noge, u crkvu, u sudnicu, na kazališne daske, na propovjedaonicu, na katedru, u pisoare, u krčme, u kasarne. To toplo meso obučeno po tajanstvenim pravilima raznolikih historijskih kostima, razvrstano u svetotajstvene kaste, podržavljeno ljudsko meso u dresuri đavolskog stroja, to jadno ljudsko meso. Izgubljeno je potpuno pred beskreno velikom količinom otvorenih pitanja. Ne snalazeći se u zbrkama, odvojeno jedno od drugoga, ono osjeća isključivo sebe kao svoje vlastito meso. Zaboravlja mesnatu sličnost svoga mesnatog bližnjeg i tako od straha i od gluposti grize jedno drugome grkljan, poživinčeno u stravi i užasu pred tminom. Ljudi su ispunjeni odgojem, praznovjerjem, predrasudama i lažima kao slamom. Ljudi igraju uloge kao lutke na orkestrionima, kako su ih drugi navinuli. Po tuđem taktu njima kao takvima potpuno neshvatljive i nerazumljive muzike. Ljudi se tjeraju u slaboumnoj kružnici takozvanog socijalno uslovljenog karusela i kao na pravom sajamskom vrtuljku, ti su jahači na drvenim konjima društvenih predrasuda, doista uvjereni, da galopiraju nevjerojatnom brzinom u zatvorenom krugu uspjeha. A kad se od vremena na vrijeme takav sajamski vrtuljak raspadne i kad ti obezglavljeni jadni konjanici neočekivano poispadaju iz kolotečine, bjesomučni jahači svojih karijera ne snalaze se bez drvenih konja, i ja nisam imao prilike upoznati još ni jednog takozvanog pametnog i normalnog čovjeka koji bi bio toliko smijon da poživi svoj život sam za sebe, bez svojih poslovnih pisama, bez svojih paragrafa, bez svoga ureda s pljuvačnicom i s pečatom, u jednu riječ, bez predrasuda i bez vjere u drvene bogove. Oficiri poslije izgubljenih ratova, bez konja i bez psovke, propali bankiri bez čekovnog kredita, pjevači bez glasa, otpušteni činovnici, odbačeni političari, svi ti sajamski pajaci, kao brodolomci na poplavi, plivaju strujom predrasuda u smeće, zaboravljaju bit svoje ljudske tvari. Te su slamnate lutke uvjerene kako je karneval doista tragično svršio samo zato jer je vjetar odnio njihove klaunske kape da se to kojim slučajem dogodilo drugim maskama bilo bi im smiješno ljudi se uvijek raduju tuđoj nesreći zaboravljajući da je ta tuđa nesreća njihova vlastita za sve ljudsko imao sam oduvijek slabost razumijevanja po starom klasičnom receptu da su sve slabosti ljudske upravo elementi one ljudske tajne, koja od čovjeka stvara sažaljenja dostojnog bjednika. Ljudi se međusobno varaju, lažu jedni drugima u lice, obmanjuju se laskanjem i prozirno pretvorljivim udvaranjem, a to im često pošteno ljudski izgleda nerazmjerno hrabrije nego da jedni drugima kažu golu istinu. Ljudi su sebe ljubivi jer nisu siti, jer strahuju pred gladovanjem, zlovoljni su jer su poniženi, jer im je učinjeno krivo, nepravedni su, da kako, ali ni prema njima nisu pravedni i njihovi bližnji, nesretni su, pozljeđeni, ozlojeđeni, u krpama, pod smrdljivim perinama hrču, zaviđajući jedni drugima na lončiću kave, na čistoj jastočnici, na novom biciklu, zanovjetajući za svaku sitnicu kao čavke na grani kad se pravdaju, dijalektički po svoj prilici, na strvini nekog neznanog junaka o tome koja je imala pravo prvenstva da se pogosti ljudskim okom. Voljeti treba ljude, biti im na usluzi, pri ruci, u gostoljubivome stavu domaćina, s grimasom na obrazu dobroćudno nasmijanom s grimasom slatkom, marcipanskom, kao novogodišnje prase u poslastičarskom izlogu. To sam propovjedao kao društveni princip i po toj osnovnoj direktivi ja sam se i vladao godinama. Treba uvijek na otvorenim vratima dočekivati ljude raskriljenih ruku, primati ljude obje ručke, neposredno, biti duhovit, zabavljati ih ako su neraspoloženi, gostiti ih, kupovati ribe, majonezu, divljač, hladetinu, vino, duhan, sirove, mnogo raznovrsnih sirova i južnog voća, treba se veselo vraćati kući s paketima, s buteljama, u tople, naložene, rasvjetljene sobe gdje čekaju bogato prostrti stolovi. Tako sam mislio da je dobro pak sam tako njegovao društvenost i u svojoj kući gostio čitave rulje nitkova i glupana, glupana i nitkova u beskrenim serijama. Treba čitave noći slušati tuđe gluposti, dati se gnjaviti po crti stranog sebeljublja, diviti se tuđim šalama, slušati blesavu, nenadarenu svirku diletanata. Tako sam govorio sam sebi, i tako sam po svojim vlastitim autosugestivnim uputama prorajtao zapravo čitav jedan život, pod papućom svoje vlastite gostoljubivosti, na sve usluge spreman, samozatajan, dobročudan i pomalo priglup slaboumnik, koga su njegovi vlastiti nazovi prijatelji smatrali bezazlenim, prilično dosadnim gnjavatorom u čijem domu nije preterano zabavno, ali se sasvim pristajno kuha, a servira se, gotovo uvijek, relativno dobro vino. U oblacima dima, u bunilu alkohola, od glupe nametljivosti i od slabo odgojenih drskosti, od zlobe tuđih jezičina, taložio se u meni godinama, mučan talog zasičenja, gađenja i nekog neodređenog zapravo ali ipak uzrujanog nemira koji bi spram pojedinaca znao da zauzme oblik usplahirene razdraženosti. Ipak mi je od vremena na vrijeme izgledalo preglupo da čitave noći gubim s brbljavcima koji slaboumno, ustrajno, iz noći u noć klepeću uvijek jedno te isto, o nekakvim strankama o stranačkim klevetama i smicalicama, o ustavima, o bitkama, o beskrajno dosadnom kvocanju, kokodakanju i prenemaganju sve koještarija. Nije da nisam već i prije primječivao, među relativno mladim ljudima, očite znakove starenja, mrzovoljnu zabrinutost pred crnim danima, Svaki nedostatak oduševljenja za plemenite i nesebične osjećaje, plaho sakrivanje svog uvjerenja, neobično razvijen osjećaj samoljublja, a naročito vlasništva. Ovo je moj krov, moje znanje, moja žena, moje uvjerenje, moje knjige, moji dohodci, uopće sve moje pa kad već mladi ljudi drže mucave monologe preuveličavajući značenje svakog, pa i najneznatnijeg poremećaja svoje probave, što će biti s tom mladom gospodom nadobudnim našim intelektualcima i lučonošama za deceni dva? Tako sam samog sebe pitao, pomalo sumnjičav, Spram te brbljave djece doktorskih brbljavaca, svojih školskih drugova koji su već izrodili sljedeću senilnu doktorsku generaciju plesača, slavnih odvjetnika i asistenata po marvinskim klinikama i poludnicama. ludnicama. Primječivao sam da su ljudi pod svojom maskom zapravo nesusretljivi, hladni okrutno indiferentni sprem svega što momentano ne spada u sferu njihovog neposrednog interesa. Da su ograničeni, dosadni, nametljivi, da se ogovaraju zbog nevjerojatne zasljepljenosti. Da ne ispunjavaju obaveze, da ne plaćaju dugove, da se majmunski slijepo, ograničeno, praznovjerno, tašto, slavohlepno, guraju za životnim probicima, uglavnom probicima crijeva i tjelesne udobnosti. I u takvim potištenim, zapravo vidovitim raspoloženjima, ja bih se odbio od tog ljudskog žamora, jer mi je u štali s tim preživačima i dvopapkarima postajalo od vremena na vrijeme suviše zagušljivo. S ljudima zajedno smrdi, ali je toplo. U samoćama prazno. Znamo mi vrlo dobro kako zapravo izgleda pod tuđim repom, ali bez toga njuškanja ne može se živjeti.